Radnicu smo kolega Hrvoje Pranjić i ja osnovali 2008. godine sa ciljem zapravo razvoja ljudi i nekog procesa u kontaktnim centrima, a sve sa nekim ciljem zapravo pružanja kvalitetnije usluge korisnicima koji koriste servise, odnosno kontaktne centre, a isto tako i popularizirati sam posao i poziciju kontaktnih centara u organizacijama. Jer prije 8 godina kad smo mi krenuli zapravo sa Radilicom, kontaktni centri su bili onako dosta marginalizirani u kompanijama, što danas je potpuno drugačija slika, naravno ne u svim organizacijama, ali u većini organizacija zapravo poprimaju svoje mjesto koje trebaju imati, a to je da su uz bok sa prodajom, marketingom i svim ovim zanimljivim dijelovima industrije. Znači, to su djelatnici koji se bave zapravo korisnicima unutar organizacije. Meetup smo pokrenuli prije 3 godine. Ideja nekako za meetup je došla zato što uz ovo što sam spomenula, znači da u Radilici radimo zapravo in-house radionice za naše klijente sa njihovim djelatnicima. Pokrenuli smo i jedinu regionalnu kontakt centar akademiju. Znači, to je akademija za voditelje i direktore kontaktnih centara koja se održava jednom godišnje i ono što smo posebno ponosni da već ide 7. generacija kontinuirano, znači svake godine. I onda nekako već prije 3 godine već bilo izašlo 50-ak zapravo voditelja i direktora iz naše akademije. Onda smo razmišljali što ponuditi dalje kao nekakav kontinuitet razvoja i usavršavanja. I onda smo odlučili se oformiti meetup, znači strukturirano poslovno druženje koje ide 3 puta godišnje. I svake godine zapravo mijenjamo format ovoga samog meetupa. Meetup je koncipiran načelno tako da traje 4 sata. Znači, 2 sata je nekakav poslovni dio u smislu razmjene iskustava, učenja, informiranja o nekakvim novostima i trendovima u samoj industriji, a 2 sata je, ajmo reći, neformalno druženje gdje sudionici u nekakvoj neformalnoj atmosferi razmjenjuju isto tako iskustva i struke i zapravo se druže. I onda smo nekako prošle godine zapravo odlučili dodati još jednu stvar u cijelu tu priču, a to je nagrada, odnosno izbor za najbolji kontaktni centar u Hrvatskoj i za najboljeg djelatnika. Nekako sa svime što radimo, osim što radimo na jačanju struke i popularizaciji zapravo posla u kontaktnim centrima, trudimo se motivirati zapravo ljude koji rade taj posao. Jer jednom djelatniku, kad ga njegov nadređeni nominira za najboljeg djelatnika u Hrvatskoj u kontaktnim centrima, već mu je velika nagrada. Samim tim još i kad pobjedi, to je stvarno super. A što se tiče kontaktnih centara, tu nam je jako bitno, osim odati priznanje naravno najboljima, potaknuti ih da se trude isporučiti što bolju uslugu korisnicima i za sebe se izboriti u organizaciji za što bolju poziciju. Isto tako nam je bitno napraviti i prvi benchmark hrvatskog tržišta zapravo, jer o kontaktnim centrima i sve nekakve pokazatelje koje imamo se mjerimo sa svjetskim brojkama, nemamo za Hrvatsku. Tako da smo prošle godine prvi put napravili od podataka koje smo dobili u sklopu natječaja. Smo napravili prvi benchmark, ove godine sad radimo obradu rezultata, imat ćemo drugi, pa ćemo moći usporediti prošlu i ovu godinu i nekako nam je cilj da se što više organizacija prijavljuje zapravo kroz vrijeme da bi dobili što veći volumen ovoga rezultata i informacija s kojima možemo onda dalje vidjeti i gdje se mogu zapravo ostali kontaktni centri usporediti i reći ok, prosjek za Hrvatsku je ne znam, taj di sam ja u odnosu na prosjek. Prošlogodišnje nagrade u sklopu natječaja, znači imali smo 2 kategorije, znači kontaktni centri do 30 radnih mjesta. Tu su nagradu kao najbolji kontaktni centar, ajmo ga nazvati mali kontaktni centar, znači do 30 radnih mjesta je bila Raiffeisen banka Austrija Hrvatska. Veliki kontaktni centar, znači 31 i više radnih mjesta je Erste banka. A što se tiče djelatnika, tu su imali smo isto tako 2 kategorije. U malim kontaktnim centrima je to bila djelatnica Amis Telekoma, a što se tiče velikih je bio djelatnik Optima Telekoma. Svaki meetup ima svoju temu. Ove godine, znači kroz sva 3 meetupa, sad će biti 3. Se bavimo zapravo nekakvim novostima i trendovima u smislu omnichannela, odnosno na koji način i kako novi trendovi, kako u tehnologiji, tako i u korištenju samih servisa, kako ih podržati kroz kontaktni centar. Što na razini edukacije djelatnika koji rade, što na razini ponuditi dostupne neke nove kanale, kako ih optimizirati, kako zapravo kako sve skupa uskladiti da bi korisnik dobio što bolju uslugu. Što se tiče teme ovog zadnjeg meetupa, znači imat ćemo panel sa temom milenijalci kao korisnici novih generacija i koje su zapravo njihova očekivanja. Na koji način, što jedan milenijalac zapravo očekuje od korisničke podrške, bilo banke, bilo telekoma, u odnosu na korisnika koji ima 50 ili 60 godina, na primjer.